Gledajte N1 studio uživo. Pozdravljam zamjenicu guvernera HNB-a Sandru Švaljak. Dobar dan, dobrodošli gospođo Švaljak. Dobar dan i vama i gledateljima. Evo, otkada je prošloga tjedna Državni zavod za statistiku objavio podatke za inflaciju u svibnju, iščuđavamo se ne prestajemo se iščuđavati jer je ona dvoznamenkasta 10,8%, zapravo otkad se to mjeri najviša. Ona prije toga je u srpnju 2008. bila 8,4%. E sad, je li za utjehu što je to samo 10,8%, jer tamo znamo u nekim baltičkim zemljama je preko 20%. To je svakako prilično visoka stopa inflacije. Možda se naši mlađi gledatelji ne sjećaju tako visokih stopa. Ja se sjećam i puno viših. Bila je svojedobno i preko 30% u jednom mjesecu, no to je stvarno bilo loše vrijeme i loš scenarij i ne bi bilo dobro da se bilo što slično ponovi. Dakle, radi se o stopi inflacije dvoznamenkastoj. Mi u Hrvatskoj narodnoj banci nismo bili toliko iznenađeni. Dakle, prema našim izračunima i našim pokazateljima ona doista dobro odražava stvarnu inflaciju. Neki špekuliraju o tome da Državni zavod za statistiku ne mjeri cijene dobro. Ja bih rekla da mjeri vrlo vjerodostojno. Međutim, ima puno razloga zbog kojih je ta stopa tako visoka kakva je. Da stvar bude gora, ulazimo ili smo već ušli u turističku sezonu, potražnja je vrlo jaka, potražnja za turističkim uslugama je vrlo jaka i tijekom ljeta će se vjerojatno ovako visoke stope inflacije nastaviti, a usporavanje inflacije možemo očekivati tamo negdje prema kraju godine i naravno 2023. godine jednim dijelom zbog baznog efekta, zbog toga jer je razina cijena već sada jako visoka. Znači, od te razine rast više najvjerojatnije neće biti takav kakav smo vidjeli do sada. Međutim, ušli smo doista u razdoblje zabrinjavajuće inflacije. Dobro ste rekli, ona nije tako visoka samo u Hrvatskoj. Visoka je i u mnogim europskim zemljama, pa čak i u članicama eurozone. One zemlje koje su ovisne, itekako ovisne o uvozu energenata iz Rusije. Dakle, baltičke zemlje prije svega imaju stopu inflacije preko 15%, pa čak i Estonija gotovo 20%. S druge strane, neke zemlje imaju niže stope inflacije, međutim, i te zemlje koje su praktički do prije nekoliko mjeseci imale vrlo nisku, pa čak i negativnu stopu inflacije, sada također ulaze u ovu zonu ubrzanog rasta cijena i inflacije koja isto tako zabrinjava građane. Recimo, Francuska je zemlja za koju znamo da je uspjela ili da su je cijene razmjerno sporo rasle, no vidimo i na ishod političkih izbora se odrazilo nezadovoljstvo građana zbog smanjenja kupovne moći, zbog rasta cijena. Kažete, nastavit će se rast. Gdje je tu neki gornja granica? Ja očekujem da će pik, da će sam vrhunac tog ubrzanog rasta cijena biti tijekom ljetnih mjeseci. Prije svega zbog toga što se inflacija prelila praktički na sve cijene svih proizvoda i usluga, a i zbog toga jer je potražnja za turističkim uslugama vrlo snažna i to sigurno ne može pridonijeti ublažavanju rasta cijena. Znači, tijekom ljetnih mjeseci očekujem pik te inflacije, a prema kraju godine usporavanje. Vidimo da upravo zbog tih rastućih stopa inflacije, ne samo u Hrvatskoj, nego u eurozoni i globalno, gotovo globalno i u Americi, i središnje banke su počele i poduzimati i najavljivati mjere zaoštravanja monetarne politike u Evropskoj uniji, odnosno eurozoni, takozvane normalizacije monetarne politike. Najavljuje se sada i dizanje kamatnih stopa središnjih banaka. Znamo da se taj scenarij dizanja kamatnih stopa nije još očekivao polovicom 2022. godine. Međutim, kako se ta inflacija ubrzala u eurozoni preko 8%, tako će sasvim sigurno i Evropska središnja banka morati puno prije posegnuti za normalizacijom monetarne politike sa svim efektima koje to ima. Da, to ćete nam reći nešto kasnije kako će se to odraziti na kredite koje imaju ljudi ovdje
ovdje i poduzeća na kraju, ali ta inflacija, taj pik, o kojoj brojci govorimo? 15 ili više posto? Ne bih licitirala. Ili manje od 15? Tu smo negdje na dvoznamenkastim brojevima. Ali više od ovoga sigurno, 10,8, koliko smo imali. Pa, koliko će u tom smislu ta potražnja do koje će doći zbog turizma? Mi znamo da mi imamo u ljetnim mjesecima od tih 20 milijuna turista, koliko je bilo 2019. da ih bude više od pola, 10-12 milijuna ljudi dodatno će doći tu u ta tri mjeseca. Koliko će to doprinijeti onda u odnosu na kolika bi bila inflacija bez toga? Mi znamo da je turizam izuzetno važan za našu gospodarsku aktivnost, za bruto domaći proizvod. Između ostaloga i zahvaljujući toj ponovno visokoj potražnji za uslugama, mi smo već u prvom dijelu ove godine imali i više stope rasta nego što smo ranije očekivali. I u prvom kvartalu, gdje turizam ima puno manji utjecaj nego u trećem kvartalu, imali smo stopu gospodarskog rasta 7%. Visoke stope rasta možemo očekivati kroz cijelu godinu, najvjerojatnije prema kraju godine usporavanje gospodarskog rasta, ali kad imate takav gospodarski rast, kad imate tako visoku turističku potrošnju kao što ćemo imati ove godine, onda je vrlo teško govoriti o obuzdavanju rasta cijena. Zanimljivo je, mi se po broju noćenja, dolazaka vraćamo na predpandemijske godine. Sad smo otprilike u razini 2019. godine, koja je bila, sjećamo se, rekordna po rezultatima u turizmu. Znači, po fizičkim pokazateljima smo gotovo izjednačeni sa 2019. godinom, međutim po financijskim pokazateljima daleko iznad toga. Zbog toga jer su danas cijene turističkih usluga 20 pa i više posto više nego te 2019. godine. Znači imamo tu jaku potražnju koja je uzrokovala da osim rasta cijena energenata, rasta cijena hrane, a te cijene su, znamo, pod velikim utjecajem uvoznih cijena, znači da povrh toga imamo rast cijena usluga zbog turizma. I to upravo pogoni tu inflaciju sad tijekom ljetnih mjeseci. Za drugu polovicu, osobito za kraj godine, očekujem i usporavanje gospodarske aktivnosti, znači gospodarstvo se naglo oporavilo, imali smo visoke stope rasta prošle godine, dijelom i ove godine. Ta gospodarska aktivnost neće najvjerojatnije tako rasti. Osim toga, u našem neposrednom okruženju vidimo znakove gospodarskog usporavanja. Priča to bi bila ova stagflacija. Da, priča se već i o recesiji i stagflaciji. Prema brojkama i prema sadašnjim projekcijama o tome još uvijek ne možemo govoriti. Stope rasta koje se predviđaju i za eurozonu i za mnoge naše važne vanjsko-trgovinske partnere je od 2,5% na više. Znači ne možemo govoriti o recesiji ili stagflaciji. Međutim, možemo govoriti o usporavanju, bitnom usporavanju gospodarskog rasta. Na kojoj to razini predviđate vi u HNB-u za Hrvatsku onda za kraj godine? Za Hrvatsku, za ovu godinu naše projekcije trenutačno govore o gospodarskom rastu negdje na razini 5-5,5%. Za 2023. i 2024. godinu naše projekcije pokazuju da bi stope raste mogle biti bitno umjerenije, oko 2,3-2,4%, zbog toga jer imamo ovaj rast gospodarske aktivnosti već u 2022. godini, pa smo onda zbog toga spustili projekcije za 2023. 2024. godinu. U zemljama našeg okruženja, kao što sam rekla, otprilike 2,5% do 3,5% bi mogao biti gospodarski rast u ovoj godini. Međutim, znamo, neizvjesnosti su velike. I sve ove naše projekcije radimo uz pretpostavku da neće biti ozbiljnih zastoja u opskrbi energentima. Mi znamo što bi oni značili za Europu, za Njemačku, za druge naše važne vanjsko-trgovinske partnere. I naravno, ako tamo dođe do zastoja u opskrbi energentima, a do toga pomalo već i dolazi, i ako zbog toga dođe do bitnog usporavanja gospodarskog rasta, onda
naravno će se to odraziti i na Hrvatsku. Znači, neizvjesnosti su velike. Mi smo za ovu godinu još vrlo optimistični u pogledu gospodarskog rasta. Međutim, rizici postoje i za gospodarski rast i za inflaciju. Živimo u... Dobro, recesija nam ne prijeti ove godine, barem još, jel? A što s tom famoznom inflacijom? Rekli ste da očekujete da će ona usporiti do kraja godine. A hoće li općenito govoreći biti neko trajno stanje? To kažu da će sad ono, trajati, jel? Neće se vratiti na one neke stope niske. Opet se radi o dugoročnim projekcijama, vrlo ih je nezahvalno davati. Ja bih rekla da sa zaoštravanjem monetarne politike da će doći do usporavanja inflacije, tako taj mehanizam i funkcionira. Ima on naravno i svoju neugodnu stranu, a to znači da se pogoršavaju uvjeti financiranja, da se poduzeća teže zadužuju i uz nepovoljnije uvjete, jednako tako i kućanstvo, što može utjecati i na potrošnju i na investicije i zapravo pridonijeti bitnom usporavanju gospodarskog rasta. Tu treba dobro ocijeniti onda. Je li Europska središnja banka dobro ocijenila trenutak, odnosno kasnije li za Amerikom, pogotovo što mnogi misle i hoće li ovo pomoći što je najavljeno? Kažu ti isti da je to presitno 0,25, pa onda mislim 0,75, jel kasnije nešto najavljeno? Pa, mjere monetarne politike treba prije svega donositi odgovorno i imajući u vidu sve potencijalne efekte koji nisu nužno pozitivni. Znači, zaoštravanje monetarne politike ima svoje nepovoljne efekte, kao što sam rekla, pogoršanje uvjeta financiranja. Vidimo da već i sama najava dovodi i do pogoršanja uvjeta i financiranja i do porasta spredova, što zabrinjava mnoge zemlje članice eurozone. Znači, te mjere nisu bez svojih nuspojava, da tako kažem. Ja mislim da prije svega treba uzeti u obzir gdje je bio korijen inflacije i zašto je inflacija nastala. Dva su, ja bih rekla, glavna uzroka inflacije trenutačno. Jedan uzrok povezan je sa vrlo izdašnim fiskalnim paketima u SAD-u. Znači, SAD je tada bio procijenio da mora napasti pandemijsku krizu sa tako velikim fiskalnim paketima da ne bi došlo do pada zaposlenosti, rasta nezaposlenosti, usporavanja gospodarstva. Međutim, takvi veliki fiskalni paketi imali su svoju negativnu stranu, a to je da je potrošnja nabujala preko očekivanih mjera i tu potrošnju tadašnja ponuda nije mogla slijediti. Zbog toga su cijene rasle. S druge strane, imamo invaziju Rusije na Ukrajinu kao drugi veliki trenutni uzrok inflacije. Gotovo da bih rekla da je težina jednog i drugog podijeljena, da je utjecaj rata u Ukrajini gotovo identičan drugim uzrocima inflacije. Znači, invazija Rusije na Ukrajinu povećala je cijene energenata, ali i svih ostalih sirovina i poljoprivrednih proizvoda koje dolaze bilo iz Rusije, bilo iz Ukrajine. Znamo da su mnoge zemlje, Europska unija, upotrijebile snažne ekonomske sankcije i sve se to u konačnici prelilo prije svega u rast cijena energenata, a potom i u rast cijena hrane i drugih sirovinama. Nemojmo zaboraviti, upravo iz tih područja dolaze mnoge važne sirovine. Od željeza, čelika, obojenih metala. I sad je tu problem koji treba riješiti. Hoće li to biti riješeno s ovim što je naumila Europska središnja banka? To u jednoj mjeri može djelovati. Međutim, spomenuli ste da se cijena neće vratiti na neku prethodnu razinu. Ja ne bih htjela o tome špekulirati. Međutim, činjenica je da sa ovakvom geopolitičkom situacijom kakvu trenutačno imamo, vrlo je teško očekivati da će se cijene energenata vratiti tamo gdje su bile. Njihova razina će najvjerojatnije ostati jedno duže vrijeme povišena. Mislim, ljudi bi sada bili, da. Samo da to ne ide gore i ne raste, bilo hrana, da, bilo energenti, nego da gdje je došlo, da je ovo, da ne očekuju da svaki mjesec
ili svaki tjedan će biti za kunu ili dvije ili tri, a sutra euro skuplje, kilogram mesa ili nešto takvo. Kad o tom govorim, što je onda tu, je li išta na raspolaganju HNB-u, s obzirom da to govorili smo o tome zadnji put, da je jedna od temeljnih zadaća HNB-a da brine o stabilnosti cijena, a i s obzirom na ulazak u euro područje. Možete li vi još u ovo nešto par mjeseci napraviti, čujem tu neke prijedloge da bi mogli jačati kunu, pa da onda to proba suzbiti inflaciju. Možete li vi to? Ponovit ću onu rečenicu iz prethodnog odgovora. Monetarnu politiku treba voditi odgovorno imajući na umu sve efekte te monetarne politike. Aprecijacija kune, znači jačanje kune koje bi imalo utjecaja na inflaciju, nije u našem domašaju. To bi morala biti neka vrlo velika aprecijacija. Mi se trenutačno nalazimo u europskom tečajnom mehanizmu i znamo da imamo svoje mogućnosti, svoje margine kretanja tečaja kakve imamo. Mislim da je vrlo pozitivno što smo mi cijelo ovo vrijeme usprkos pritiscima svojedobnim na deprecijaciju uspjeli očuvati stabilnost tečaja. To je pridonijelo tome da ne uvezemo još i više cijene nego što smo ih uvezli. Sada imamo blage aprecijacijske pritiske kakvi su uobičajeni u vrijeme turističke sezone i na njih ne reagiramo. Znači, to je što mi radimo. Čuvamo stabilnost tečaja. To smo radili i prethodnih nekoliko desetljeća. I to nas je jako dobro služilo do sada. Sjećamo se, nismo imali 30 godina, nismo imali visoku inflaciju. Isto tako, biti na neki način pod kišobranom eurozone nas je isto tako dobro služilo. Zato ne treba umanjivati. Hoće li nam dobro služiti? Sad kad ulazimo, to je definitivno još samo ta formalnost 12. Srpnja i onda je to. Hoće li biti bolje u kontekstu ove inflacije što smo onda pod Europskom središnjom bankom svi skupa i u tim njihovim mjerama kakve god da će biti? Europska središnja banka u ovim uvjetima ipak ima relativno ograničene mogućnosti djelovanja. Ona će svakako djelovati rukovodeći se time da je njoj primarni mandat stabilizacija cijena, pa gotovo i pod svaku cijenu, i sigurno neće dopuštati da neke članice eurozone i dalje imaju stopu inflacije od 15 ili 20%. No, zbog uzroka ovakvog porasta cijena, nemoguće je očekivati i za eurozonu i za nas da se na neki klik ili primjenom neke mjere cijene obuzdaju i da se brzo u kratkom roku svedu na neke primjerene razine. Međutim, neovisno o tome, ja bih rekla da je ova inflacija koju imamo ipak inflacija koja će u dogledno vrijeme nestati ili prestati, i cijela eurozona će se vratiti na one putanje kretanja cijena od otprilike 2%, tu negdje u okolici 2%. Jer nema nekih fundamentalnih razloga zašto bi ona bila viša. I tu ECB vrlo dobro radi svoj posao i čuva da inflacija... Je li to moguće da se vrati na tih prosječnih 2% i bez recesije u međuvremenu stagflacije? Ja ne mogu davati takve obećanja ili takve projekcije. Naglasila bih, i dalje smo u vremenu vrlo visokih neizvjesnosti, velikih neizvjesnosti. Između ostaloga, nismo sigurni niti oko toga da ćemo imati urednu opskrbu energentima. U takvoj situaciji sve projekcije su zapravo prehrabre. Dobro, ali izvjesno je da će se odraziti ovo dizanje kamata kod Europske središnje banke na kredite i građana i poduzeća. U kojem smislu vi ste imali tu neke izračune u HNB-u? Što bi to značilo za ratu prosječnog stambenog kredita ako se ostvari ova najava dizanja kamata? Dizanje tih referentnih kamatnih stopa, odnosno ključnih kamatnih stopa središnjih banaka, preljeva se u konačnici na uvjete financiranja. U Hrvatskoj bi se moglo preliti, i to smo jedno duže vrijeme vrlo jasno komunicirali da pošaljemo signal i poduzetnicima i građana. Znači, moglo bi se preliti u rast otplatnih rata.
Osobito ako se radi o kreditima sa varijabilnim kamatnim stopama. Znači, naš je savjet uvijek bio pokušajte fiksirati kamatne stope na svoje kredite. U početku možda su te kamatne stope fiksirane nešto malo više od ovih varijabilnih, međutim, s obzirom na predviđeno i vrlo izvjesno kretanje kamatnih stopa, to je sigurno povoljnija opcija. I u Hrvatskoj, dakle, možemo očekivati rast kamatnih stopa za postojeće kredite, ali isto tako i za nove kredite. Za postojeće kredite u onom dijelu, prije svega u kojem su ti krediti vezani uz Euribor, koji puno brže reagira na promjenu, pa čak i na najave povećanja kamatnih stopa. Da, neki su već dobili. Euribor je već, evo, 12-mjesečni euro. Euribor je porasao negdje za 0,6 postotnih bodova i oni koji imaju kredite vezani uz Euribor već sigurno znaju za tu činjenicu. No, dobar dio kredita, postojećih kredita, je vezan uz nacionalnu referentnu stopu, koja je pak vezana uz trošak izvora financiranja za banke, to su prije svega depoziti, i ta nacionalna referentna stopa će se mijenjati puno sporije, znači treba će puno duže da se taj porast kamatnih stopa ugradi u nacionalnu referentnu stopu. To biste rekli, stopu. Ako bude akcija ECB-a u srpnju i onda u rujnu, to će biti vidljivo na rati kredita ovdje, početkom godine sljedeće. A ne, kada se banke budu financirale bilo iz drugih izvora, znači na međubankarskom tržištu, ili počnu povećavati pasivne kamatne stope, odnosno kamatne stope na depozite. Ali to će se vjerojatno događati sa prilično velikom odgodom u odnosu na dizanje ključnih kamatnih stopa. Tako da ima još jedno vrijeme dok se to ne dogodi. ECB će sigurno biti vrlo oprezan sa dizanjem kamatnih stopa, znajući kakve to efekte ima na gospodarsku aktivnost. Najavljeno je jedno povećanje, 0,25%, a drugo će najvjerojatnije uslijediti u rujnu, međutim, još uvijek ECB si dopušta da procijeni koliko bi bilo to podizanje kamatnih stopa, a ovisno o trenutnoj gospodarskoj situaciji. Dakle, ovi s Euriborom, oni mogu računati da sad već, neki su i javili da su već rate narasle, da. A s nacionalnom referentnom na kamatnom stopom kasnije. Da. Evo. Da. Dobro, a što je s tom nacionalnom kamatnom referentnom stopom u smislu eura, kad se uvede, to ostaje? Biće jedna. Da. U biti ona ovisi o kamatnim stopama na depozite. S obzirom da će svi depoziti postati eurski depoziti, stopit će se zapravo izvori financiranja kunski i eurski i izračunati ta nacionalna referentna kamatna stopa za zbrojene, da tako kažem, odnosno stopljene depozite, i dalje će biti vrlo niska kamatna stopa. Znamo, desetak godina već te kamatne stope padaju, one su sada na vrlo niskoj razini i uvođenje eura ih sigurno neće povećati. Da pače, u zakonu o uvođenju eura su ugrađeni mehanizmi da ona nikako ne poraste zbog uvođenja eura. Dakle, ona će u svakom slučaju biti povoljnija onda od euriborske, koji imaju neki u svojim kreditima. Kako već bude Euribor u tom trenutku, ali najvjerojatnije. Mm-hmm. Dobro, i još na kraju recite nam što se samog uvođenja eura tiče. Rekli smo, to je gotova stvar, već se svi počinju pripremati za to, pa i vi u HNB-u, jel radi kovnica već? Da, kovnica radi na veliko, morat će raditi u 3 smjene, to su velike količine kovanica, novčanice ćemo posuditi, njih nećemo sami. Jeste već odabrali od koga ili to je proces? To rade kolege, ne znam, nisam upućena baš u detalje, ali vjerojatno je u toku te procese. Ali to znamo da to se mora platiti, ova posudba, jel? Kad posudiš od nekog novčanice, onda ih platiš, jel? Da. Dobro, što se same primjene tiče, tu je sad puno govora o tome da je trebalo eventualno to dvostruko izražavanje cijena uvesti ranije nego što je zakonski od 5. rujna. Vjerujete li vi da će netko, evo, baš nakon 12. kad bude taj fiksirani već tečaj, ono konačan, kao što kaže ministar financija, dobrovoljno poletjeti pa nam davati cijene i u eurima i u kunama?
To se može dogoditi, ali to se sigurno nije moglo dogoditi prije 12.7. To se stvarno nikako nije niti teoretski moglo dogoditi, jer upravo tog dana se fiksira tečaj konverzije. Prije toga smo mogli samo nagađati koji će biti fiksni tečaj konverzije, ali tada ćemo znati. Tako da dvojno iskazivanje bi na neki način bilo potencijalno i netočno da je započelo prije. A hoće li poduzetnici već početi sa dvojnim iskazivanjem cijena 12.7. Neki najvjerojatnije hoće, neki to vježbaju već sada, ali zakonska obaveza za dvojno iskazivanje cijena počet će... Mislim, pitam vas zbog toga jer ljude strah. Prije onda možda on bio neopravdan odnosno na statistike kad su druge zemlje uvodile euro, pa je ono nešto sitno 0,6-7% na zadnje bila inflacija izazvana baš uvođenjem eura. Ali u ovim okolnostima inflacije dvoznamenkaste, kad se nakalami na to i ovo što će pokušati napraviti neki da dodaju još kunu dvije pa zaokruže na onaj euro, to je utemeljen strah građana. Taj strah je vrlo jak, izražen i u svakoj anketi koju mi radimo i koja se općenito provodi zbog uvođenja eura, najizraženiji je strah od porasta cijena, neopravdanog porasta cijena, pogrešnog zaokruživanja. Ljudi jednostavno strahuju da bi mogli biti prevareni u tom procesu i tu ćemo mi, a prema mojim saznanjima i vlada, upogoniti sve mehanizme da se ne dogodi to neopravdano povećanje cijena. No, ono što mi znamo iz iskustva drugih zemalja da je taj porast zbog uvođenja eura bio doista zanemariv. On je bio na razini od 0,2-0,3%. To je sad kad imamo stopu inflacije 10,8%, mislim, vi vjerojatno ne biste primijetili da imate 10,6 ili 11. To su doista minimalne razlike. Pretpostavljam da zbog toga jer nam kupovna moć pada, da oni koji formiraju cijene da će itekako voditi računa o tome i da u takvim okolnostima neće biti drski da zbog ili pod krinkom uvođenja eura povećaju cijene više nego što bi povećavali da uvođenja eura nije bilo. Ali moramo biti budni. Ja mislim da mi svi imamo svoju obavezu biti budni, gledati cijene. Imate li instrumente i dalje vi u HNB-u i vlada da spriječite neke stvari? Imamo instrumente koje odgovaraju najboljim praksama zemalja koje su prethodno uvodile euro. Naravno, mi smo sad u posebnim uvjetima ubrzanog rasta cijena. Mislim da je na svima nama da budemo budni i na vama, na medijima, da pričamo o tome ko iskorištava ovu situaciju neopravdano dižući cijene. Jednostavno, to je naša uloga i kao potrošača i vas kao medija, a naravno mi ćemo svoju ulogu i regulatora i onoga koji je zadužen za stabilnost cijena izvršavati. Hvala vam, gospođo Švaljek. Hvala vam.